U posljednjim danima kolovoza 1939. glavni stožer japanske carske vojske u Tokiju primio je dvije vijesti koje su stigle gotovo istodobno i koje su zajedno promijenile tijek najvećeg rata u povijesti. Prva. Sovjetske snage generala Georgija Žukova opkolile su i potpuno uništile 6. japansku armiju u stepama Nomonhana, na granici između Mandžurije i Vanjske Mongolije. Druga, nacistička Njemačka, saveznik Japana putem antikominternskog pakta, upravo je potpisala pakt o nenapadanju sa Sovjetskim savezom. U roku od 48 sati Japan je pretrpio svoj najgori vojni poraz u desetljećima i bio je diplomatski izdan od strane svog najvažnijeg partnera. Kabinet premijera Kichiroa Hiranume, nesposoban obraditi ono što je nazvao složenim misterijima promjenjivih međunarodnih savezništava, kolektivno je podnio ostavku. Taj dvostruki udar iz kolovoza 1939. sadrži u obliku sjemena odgovor na jedno od velikih pitanja Drugog svjetskog rata: zašto je Japansko carstvo, koje se borilo protiv Rusije 1904., koje je interveniralo u Sibiru 1918., koje je tijekom cijelog desetljeća 1930-ih bilo vojno opsjednuto uništenjem sovjetskog komunizma, na kraju odlučilo ne napasti SSSR kada je imalo najjasniju priliku za to? Odgovor nije jednostavan niti jedinstven. To je lanac vojnih poniženja, strateških neuspjeha, geopolitičkih zamki i loše procijenjenih odluka koji je započeo mnogo prije Pearl Harbora. Da bi se rekonstruirao s preciznošću, potrebno je pratiti nit od rata 1904. do sovjetske ofenzive u kolovozu 1945. prolazeći kroz kinesku močvaru, pašnjake Nomonhana, zapaljena mora Pacifika i Mandžurske stepe, gdje je jedna vojska uzalud čekala zapovjed koja nikada nije stigla. Godine 1904. Japansko carstvo izazvalo je moćno Rusko carstvo u ratu koji je zapadni svijet smatrao samoubilačkom okladom. Rezultat je bila spektakularna japanska pobjeda koja je potresla globalni poredak. Ruska baltička flota, poslana na putovanje od 20.000 km oko Afrike kako bi pojačala ratno područje, gotovo je potpuno uništena u tjesnacu Tsushima od strane admirala Heihachiroa Togoa. Rusija je izgubila ne samo rat, nego i svoj pristup Pacifiku, svoj utjecaj u Mandžuriji i Koreji, te značajan dio svog prestiža kao sile. Ova pobjeda duboko je obilježila japansku stratešku kulturu. Carska vojska naučila je lekciju koju će kasnije ponavljati kao dogmu. Rusija, iako velika, može biti poražena. Osim toga, uvjeti Portsmouthskog sporazuma iz 1905. dodijelili su Japanu južnu polovicu otoka Sahalin, prava nad južno-mandžurskom željeznicom i politički utjecaj nad Korejom. Teritorijalna ekspanzija putem rata pokazala se iznimno isplativom. No pobjeda iz 1905. ostavila je i neriješen dug. Rusija je bila poražena, ali ne i uništena. Zadržala je Sibir, Vanjsku Mongoliju i sjevernu polovicu Sahalina. U japanskim vojnim krugovima to se percipiralo kao trajna strateška prijetnja, ranjeni medvjed koji će jednoga dana povratiti snagu. Kada je 1917. boljševička revolucija pretvorila Rusiju u Sovjetski savez, ta prijetnja dobila je novu ideološku dimenziju i za japanske militariste još zastrašujuću. Nije bio samo teritorijalni suparnik. Bio je središte međunarodne revolucije koja je prijetila japanskom carskom poretku iznutra. Između 1918. i 1922. Japan je vojno intervenirao u Sibiru s do 70.000 vojnika. Nominalno kako bi podržao kontrarevolucionarne bijele snage, ali u praksi kako bi stekao teritorij i blokirao sovjetsku konsolidaciju na Dalekom istoku. Intervencija je propala. Japanske snage nisu uspjele osigurati Sibir. Međunarodna potpora je nestala, a Crvena armija je na kraju konsolidirala vlast. Japan je povukao svoje posljednje trupe 1925. ponižen i bez ikakve dobiti.
Unutarnje protivljenje toj avanturi bilo je značajno, nešto iznimno u tadašnjoj japanskoj političkoj kulturi, a veterani te neuspjele kampanje zadržali su tihu ogorčenost koja će hraniti stratešku raspravu u godinama koje su uslijedile. Tijekom 20. i 30. godina japanska vojna propaganda predstavljala je Sovjetski savez kao vrhovnu egzistencijalnu prijetnju. Školski udžbenici usađivali su od djetinjstva sliku Rusije kao prirodnog neprijatelja Japana. Godine 1932. Ministarstvo obrazovanja promicalo je školski sastavak, čiji je sadržaj s uznemirujućom preciznošću otkrivao u kojem smjeru ide odgoj carske mladeži. Djeca su pisala o ubijanju Rusa i odsjecanju neprijateljskih glava kao da opisuju igru. Ta ideološka zasićenost nije bila slučajna. Pripremala je društvo da eventualno prihvati rat uništenja protiv Sovjetske države. Međutim, između propagande i strategije uvijek postoji razmak. Želja za uništenjem SSSR-a bila je stvarna u japanskim vojnim krugovima. Sposobnost da se to učini u odabranom trenutku bila je sasvim druga stvar, a ta razlika između ambicije i sposobnosti čini glavnu nit cijele ove priče. Presedan neuspjele sibirske intervencije od 1918. do 1920 i druge također je ostavio konkretnu taktičku lekciju koju najrazboritiji planeri nisu zaboravili. Sibir je iznimno teško osvojiti i gotovo nemoguće zadržati. Udaljenosti su goleme, infrastruktura oskudna, a zima je protivnik koji ne pregovara. 70.000 japanskih vojnika uz zapadnu potporu nije uspjelo osigurati sovjetski Daleki istok u 4 godine. Ideja da bi jednostrani napad bez zapadne potpore to mogao postići u jednoj ljetnoj kampanji bila je, za svakog planera koji je proučio tu povijest, fantazija. Ratni stroj zapinje u Kini, beskrajna močvara. 18. rujna 1931. časnici Kvantunske armije, japanske snage stacionirane u Mandžuriji, digli su u zrak mali dio južnomanđurske željeznice blizu Mukdena i za to okrivili kineske sabotere. Bila je to laž. Također je bio početak najdužeg i najskupljeg rata koji će Japan ikada voditi. U manje od 6 mjeseci Kvantunska armija osvojila je cijelu Mandžuriju, regiju veću od 1.000.000 četvornih kilometara, i uspostavila marionetsku državu Mandžukuo pod posljednjim carem Puyijem. Incident u Mandžuriji otkrio je nešto uznemirujuće o strukturi japanske moći. Vojska je mogla započeti rat bez odobrenja civilne vlade i Tokiju predstaviti svršen čin koji bi civilni lideri bili praktički prisiljeni ratificirati. Časnici koji su organizirali operaciju nisu bili procesuirani niti kažnjeni. Presedan je uspostavljen s brutalnom jasnoćom. Uspješna neposlušnost ne samo da se tolerirala, nego se retroaktivno legitimirala. Taj je presedan otrovao japansko donošenje odluka tijekom sljedećih 15 godina. Ministar vojske Sugiyama Hajime rekao je lordu čuvaru privatnog pečata, ubrzo nakon incidenta na mostu Marka Pola 1937. da će rat protiv Kine biti riješen u roku od mjesec dana. Ta se procjena pokazala pogrešnom za cijele godine. Kineski problem pokazao se strukturno nerješivim. Japanska vojska bila je sposobna zauzimati gradove, čak i prijestolnice. Zauzela je Nanking u prosincu 1937. s posljedicama koje svijet neće zaboraviti. No, zauzimanje gradova nije značilo osvajanje Kine. Nacionalistička vlada Chiang Kai-sheka povukla se u unutrašnjost zemlje, najprije u Hankou, a zatim u Chongqing, u planinsko srce Sichuana, izvan stvarnog dosega japanskih snaga. Opskrbne linije rastezale su se do pucanja. Stvarna japanska kontrola bila je ograničena na gradove, željeznice i obalne zone. Masakri počinjeni u Nankingu u prosincu 1937. i siječnju 1938. nisu samo šokirali međunarodnu javnost, učvrstili su kineski otpor do te mjere da ga više nijedan manji diplomatski ustupak nije mogao slomiti. Umjesto da slomi volju protivnika,
brutalnost je pojačala njegovu odlučnost. Komunistički gerilski rat, vođen od strane Mao Zedonga iz Janana, dodao je drugu dimenziju sukobu. Komunisti nisu branili položaje, infiltrirali su se među civilno stanovništvo, napadali opskrbne kolone, prekidali komunikacijske linije i nestajali. Protiv takvog načina ratovanja, japanska zračna i topnička nadmoć bila je ograničeno korisna. Na kartama stožera činilo se da japanska vojska kontrolira goleme dijelove zemlje. U stvarnosti na terenu s poteškoćama je kontrolirala čak i gradove koje je nominalno držala. Japanski povjesničar Saburo Ienaga isticao je da je carska vojska tijekom cijelog desetljeća 1930-ih pažljivo pripremala planove za rat protiv Sovjetskog saveza, ali nije izradila nijedan ozbiljan plan za opći rat s Kinom. Prezir prema kineskom protivniku bio je toliko dubok da vojni lideri jednostavno nisu razmatrali mogućnost dugotrajnog otpora. Ta strateška sljepoća imala bi goleme posljedice, jer bi kineska močvara apsorbirala ljudske i materijalne resurse koji bi bili potrebni za bilo kakvu drugu veliku vojnu avanturu. Do 1937. kada se rat u Kini proširio nakon incidenta na mostu Marka Pola, carska vojska imala je oko 1 milijun vojnika angažiranih na azijskom kontinentu. Do 1941. taj broj premašio je 2 milijuna. Svako pojačanje poslano u Kinu bilo je pojačanje koje se nije moglo rasporediti u Mandžuriji protiv SSSR-a, niti na Pacifiku protiv Sjedinjenih država. Kineski rat nije bio samo strateški neuspjeh, bio je zamka koja je proždirala resurse carstva s neograničenom proždrljivošću. Eksperiment Hokushin, doktrina napada na sjever. Tijekom cijelog desetljeća 1930-ih središnja strateška rasprava unutar japanske carske vojske bila je sukob između dviju frakcija koje su se na japanskom nazivale Hokushin-ron, doktrina napredovanja prema sjeveru, i Nanshin-ron, doktrina napredovanja prema jugu. Prvi su željeli napasti Sovjetski savez, proširiti se kroz Sibir i Mongoliju te jednom zauvijek ukloniti komunističku prijetnju. Drugi su predlagali napredovanje prema jugoistočnoj Aziji i Pacifiku, zauzimanje prirodnih resursa oslabljenih europskih kolonija i izgradnju sfere azijske koprosperitetnosti pod japanskom hegemonijom. Sjeverna frakcija dominirala je razmišljanjem vojske tijekom većeg dijela 30. godina. Ta orijentacija imala je duboke korijene. Pobjeda iz 1905. ogorčenost zbog neuspjele intervencije u Sibiru, antikomunistička ideologija koja je prožimala vojne krugove i uvjerenje da su Mandžurija i Mongolija prva linija obrane carstva protiv sovjetskog napredovanja. Antikominternski pakt potpisan s Njemačkom 1936. dodatno je ojačao tu orijentaciju. Ako bi Berlin i Tokio napali SSSR istodobno s istoka i zapada, uništenje komunističke države činilo se izvedivim. Južna frakcija, naprotiv, imala je svoje uporište uglavnom u carskoj mornarici, čiji je razlog postojanja bio nadzor mora i čije su prirodne ambicije bile usmjerene prema Pacifiku i jugoistočnoj Aziji. Ta institucionalna podjela između vojske orijentirane na sjever i mornarice orijentirane na jug nije bila samo teorijska, pretvarala se u proračunska suparništva, neusklađeno operativno planiranje i sustav donošenja odluka u kojem nijedna od dviju institucija nije mogla nametnuti svoju viziju drugoj. Časnici vojske i mornarice ne samo da su planirali svoje ratove odvojeno, nego u mnogim slučajevima nisu dijelili operativne informacije niti sustavno koordinirali svoje planove. Kako bi provjerila čvrstoću sjevernog boka, vojska je provela niz vojnih provokacija protiv sovjetskih položaja tijekom 1937. i 1938. godine. U srpnju 1937. točno mjesec dana prije početka rata velikih razmjera u Kini, japanske jedinice namjerno su napale sovjetski garnizon u onome što je povjesničar Nishimura Toshio nazvao izviđanjem silom, kako bi provjerili ima li SSSR namjeru napasti.
U srpnju 1938. provokacija je ponovljena u Čangkufengu na granici između SSSR-a, Koreje i Mandžurije. Zapovjednik 19. divizije general Odaka Kamezo pokrenuo je napad kršeći izravnu carsku naredbu i prikrio svoju neposlušnost lažno izvještavajući Tokio da odgovara na sovjetski prvi udar. Nijedna od tih akcija nije bila kažnjena. U tom istom razdoblju rasprava između frakcija Hokushin i Nanshin dobila je i proračunsku dimenziju koja se često zanemaruje. Svaka jedinica nizozemske istočne Indije koju je mornarica označila kao strateški cilj bila je argument za povećanje pomorskog proračuna. Svaki kilometar sibirske granice koji je vojska identificirala kao prijetnju bio je argument za proširenje kopnenih divizija. Strateška rasprava o tome kamo se širiti bila je također, na prizemnijoj razini, natjecanje između dviju institucija za ograničena državna sredstva. Ta birokratska i proračunska dimenzija značila je da nijedna od frakcija nije imala stvarne poticaje da popusti drugoj, jer bi popuštanje značilo ne samo prihvaćanje drugačije strategije, nego i manji proračun. Ta je interpretacija bila razumljiva s obzirom na kontekst. Staljin je 1937. pogubio maršala Mihaila Tuhačevskog i veći dio sovjetskog vojnog vrha u vrhuncu čistki. Crvena armija činila se obezglavljenom, dezorganiziranom i ranjivom. Bio je to idealan trenutak za napad, zaključivali su jastrebovi japanskog glavnog stožera. Bitka kod Čangkufenga završila je neugodnim taktičkim izjednačenjem za obje strane, ali Japanci su iz nje izvukli pogrešan zaključak da se Sovjeti mogu pritiskati. Nomonhan, sudar koji je promijenio sve. U proljeće 1939. Kvantunska armija odlučila je ponovno krenuti naprijed. Spor se vodio oko kontrole područja pašnjaka blizu rijeke Halha, na granici između Mandžukua i Vanjske Mongolije. Dvije nespojive interpretacije o tome kuda prolazi ta granica suprotstavile su japanske i mongolske garnizone. U svibnju su japanske konjičke jedinice prešle rijeku Halha, a sovjetsko-mongolske snage su ih protjerale. Japanska vojska eskalirala je odgovor, Sovjeti također. Ono što je uslijedilo bila je bitka poznata u Japanu kao incident Nomonhan, a u Rusiji kao bitka kod Halhin-Gola, i bila je japanska katastrofa razmjera koje se carska vlada trudila skrivati desetljećima. General Georgij Žukov, koji će postati jedan od glavnih arhitekata sovjetske pobjede u Europi, zapovjedao je snagama Crvene armije na tom ratištu. Žukov je primijenio doktrinu mehaniziranog ratovanja s kojom se japanska vojska jednostavno nije mogla nositi, koordinaciju tenkova, topništva, zrakoplovstva i motoriziranog pješaštva u operacijama dubokog okruženja. Japanski glavni stožer poslao je na ratište jedinice koje je smatrao dovoljnima za pogranični sukob. Ono što su zatekli bila je sovjetska sila koja se potajno pripremala upravo za takvu vrstu sukoba. Žukov je tijekom tjedana prikupio razornu materijalnu nadmoć. 500 tenkova, dodatnih 300 oklopnih vozila, 500 topničkih oruđa i gotovo 600 zrakoplova. Dana 20. kolovoza 1939. dok je svijet gledao prema Poljskoj gdje su njemački diplomati pregovarali o paktu sa Staljinom, sovjetske snage pokrenule su ofenzivu u 3 kolone koja je sustavno opkolila japanske položaje. Japanski gubici bili su razorni. Više od 18.000 poginulih prema brojkama koje je japanska vlada držala tajnima do 1966. Japanski vojnici pokušavali su zaustaviti sovjetske tenkove bacajući molotovljeve koktele u staklenim bocama napunjenim benzinom. Tehnološki i doktrinarni kontrast bio je brutalan. Osim statistika, psihološka trauma Nomonhana među vojnim kadrom bila je golema. Bilo je to prvi put od 1905. da je carska vojska pretrpjela nedvosmislen poraz na otvorenom bojištu protiv protivnika prve razine. Nomonhan je istodobno pokazao nekoliko stvari. Prvo, da je carska vojska imala ozbiljan problem s opremom. Njezini oklopnjaci bili su zastarjeli,
topništvo nedostatno, a borbena doktrina zaostala u odnosu na sovjetsku. Drugo, da je sovjetska vojska, unatoč čistkama, zadržala ili obnovila zastrašujuću borbenu sposobnost kada je bila dobro vođena. Treće, i možda najvažnije za kasnije odluke, da rat protiv SSSR-a ne bi bio brza i pobjednička kampanja kakvu su planeri glavnog stožera zamišljali. Bio bi to iscrpljujući rat na golemom prostoru s ogromnim opskrbnim linijama i protiv protivnika koji može podnijeti ogromne udarce i nastaviti se boriti. Poniženje u Nomonhanu gotovo je odmah bilo praćeno viješću o paktu Molotov-Ribbentrop, njemačko-sovjetskom sporazumu o nenapadanju potpisanom 23. kolovoza 1939. koji je Japan ostavio strateški izoliranim i bez svog europskog saveznika. Vlada Hiranume podnijela je ostavku. Jastrebovi napada na sjever bili su barem privremeno diskreditirani. Japan je potpisao primirje sa Sovjetskim savezom kojim je prihvatio sovjetske teritorijalne zahtjeve. Bila je to diplomatska kapitulacija koja je okrunila vojni poraz. Pakt o neutralnosti, krhka ravnoteža. Poraz kod Nomonhana nije ugasio ambicije prema sjeveru, ali ih je odgodio. Strateška rasprava nastavila se u Tokiju tijekom 1940. i početkom 1941. dok se svijet mijenjao vrtoglavom brzinom. U svibnju 1940. Francuska je pala pred Wehrmachtom u samo 6 tjedana, Nizozemska i Belgija također. Europske kolonije u jugoistočnoj Aziji, Francuska Indokina, Britanska Malaja, Nizozemska Istočna Indija odjednom su ostale izložene i naizgled bespomoćne. Za stratege južne frakcije prilika je bila previše primamljiva. Tamo su bili kaučuk, kositar, nikal i iznad svega nafta koju je carstvo očajnički trebalo. U tom kontekstu ministar vanjskih poslova Matsuoka Yosuke otputovao je u Moskvu u travnju 1941. i potpisao sovjetsko-japanski pakt o neutralnosti. Sporazum je imao jasnu logiku. Ako će se Japan širiti prema jugu, morao je osigurati da SSSR neće napasti s leđa. Sovjeti su, sa svoje strane, imali vlastite razloge za sporazum. Njemačka prijetnja već se nazirala, a osiguranje istočnog boka smanjivalo je pritisak na njihove vojne resurse. Pakt je kratkoročno koristio objema stranama. Matsuoka je bio neobična figura u japanskoj diplomaciji. Proveo je godine u Sjedinjenim državama, tečno je govorio engleski i imao globalnu viziju kakvu mnogi njegovi suvremenici iz vojske uopće nisu imali. Na Skupštini Lige naroda 1933. održao je govor o povlačenju Japana s takvom teatralnošću da su delegati ostali u potpunoj tišini. Međutim, ta ista sklonost velikim dramatičnim gestama učinila ga je i faktorom nestabilnosti. Samo 2 mjeseca nakon potpisivanja pakta o neutralnosti s Moskvom, strastveno će zagovarati njegovo kršenje i napad na SSSR. Ono što nitko u Tokiju nije predvidio bilo je da će samo 2 mjeseca nakon potpisivanja pakta, 22. lipnja 1941. Njemačka napasti Sovjetski savez najvećom koncentracijom vojnih snaga u povijesti. Operacija Barbarossa radikalno je promijenila japanski strateški izračun. Sam Matsuoka, koji je upravo potpisao pakt o neutralnosti, postao je njegov najglasniji protivnik i zagovornik napada na SSSR s istoka. Na carskoj konferenciji 2. srpnja 1941. Hara Yoshimichi, predsjednik tajnog vijeća, bez okolišanja je tvrdio da je Sovjetski savez ideološki neprijatelj Japana i da se prilika za njegovo uništenje neće ponovno pojaviti. Odluka donesena tog dana bila je dvosmislena u formulaciji, ali potpuno jasna u stvarnim implikacijama. Japan će čekati kako bi vidio kako se razvija njemačko-sovjetski rat. Ako Njemačka brzo slomi SSSR, Japan će napasti kako bi pokupio teritorijalne ostatke u Sibiru. Ako se front stabilizira ili SSSR izdrži, Japan će krenuti prema jugu.
Bila je to oportunistička strategija koja je ovisila o tome da drugi obave glavni posao. Međutim, iza te formalne dvosmislenosti vojska je odmah započela pripreme za sjeverni scenarij. Kvantunska armija u Mandžuriji ojačana je na 700.000 ljudi. Glavni stožer izradio je detaljne planove za upravljanje sibirskim teritorijima koji bi bili okupirani nakon pobjede. Manevri su službeno nazvani posebne vježbe Kvantunske armije, eufemizam koji nikoga nije zavaravao. Vojska je željela napasti SSSR. Bila je spremna za to. Trebalo je samo da Njemačka odigra svoju ulogu. Japan je bio zemlja bez dovoljno vlastitih resursa za održavanje moderne industrijske ekonomije. Uvozio je 80% svoje nafte, većinu željeza i sve količine nekih ključnih minerala. Najveći dobavljač nafte bile su, daleko ispred svih, Sjedinjene države. Kada je Japan okupirao sjever Indokine u rujnu 1940. i potpisao Trojni pakt s Njemačkom i Italijom istog mjeseca, Washington je odgovorio postupnim ograničenjima izvoza. Kada je Japan okupirao jug Indokine u srpnju 1941. predsjednik Roosevelt zamrznuo je svu japansku imovinu u Sjedinjenim državama i uveo gotovo potpuni embargo na naftu. Velika Britanija i Nizozemska slijedile su isti put. Preko noći Japan je izgubio pristup 80% svoje opskrbe naftom. Japanske strateške rezerve omogućavale su održavanje vojnih operacija između 1 i 2 godine prema najoptimističnijim procjenama planera. Nakon toga, ratni stroj bi se doslovno zaustavio zbog nedostatka goriva. Zrakoplovi ne bi letjeli, brodovi ne bi plovili, tenkovi ne bi vozili. Alternativa je bila zauzeti naftna polja nizozemske istočne Indije, koja su proizvodila milijune tona godišnje i bila dovoljna za japanske potrebe. U tome je ležala temeljna dilema koja je činila rat prema sjeveru nemogućim. Sibir nema naftna polja u područjima najdostupnijima iz Mandžurije. Mongolija nema naftu. Rat protiv SSSR bio bi teritorijalna kampanja koja ne bi riješila energetski problem carstva i koja bi dodatno vezala snage potrebne za napredovanje prema jugu. Naftna polja u Palembangu, na Sumatri i na Borneu nalazila su se u jugoistočnoj Aziji. Da bi došao do njih, Japan bi se morao sukobiti s Velikom Britanijom, Nizozemskom i gotovo neizbježno Sjedinjenim državama. Geografija je također radila protiv sjevernog scenarija na način koji su karte glavnog stožera sustavno umanjivale. Željezničke linije u istočnom Sibiru bile su rijetke, transsibirska željeznica predstavljala je jedinstveno usko grlo, a sibirski teren pretvarao je svaku ljetnu kampanju u logističku noćnu moru, a svaku zimsku u nešto gotovo samoubilačko. Napoleon je tu lekciju naučio u Europi. Wehrmacht ju je učio upravo u trenutku kada je japanski glavni stožer raspravljao. Geografski argumenti koji su činili invaziju Rusije sa zapada nepromišljenom vrijedili su jednako ili još više za scenarij invazije s istoka. Na sastanku zajedničkog glavnog stožera održanom 1. studenoga 1941. viceadmiral Tsukada Isao iznio je logiku napredovanja prema jugu s jasnoćom koja je ostavljala malo prostora za iluzije. Kontrola jugoistočne Azije osigurala bi sirovine za održavanje rata u Kini i na kraju možda prisilila i sovjetsku kapitulaciju, rješavajući tako probleme na oba boka kroz niz uzastopnih pobjeda. Bilo je to razmišljanje koje je ovisilo o tome da svaka faza ide prema planu i koje je sustavno ignoriralo mogućnost neuspjeha. Admiral Nagano Osami, načelnik mornaričkog glavnog stožera, priznao je na istom sastanku da Japan može učinkovito ratovati otprilike 2 godine, ali da nije moguće davati prognoze dalje od tog horizonta. Bila je to priznanje da se carstvo sprema ući u najveći rat svoje povijesti bez održive dugoročne strategije. Premijer Tojo, kada su najiskusniji državnici izrazili sumnje, pozvao ih je da vjeruju vladi. Rat koji nitko nije mogao izračunati dalje od 24 mjeseca približavao se svom početku s nijemom mehanikom stroja, koji više nitko nije mogao zaustaviti.
Barbarossa, propuštena prilika i Pearl Harbor. Tijekom prvih mjeseci operacije Barbarossa, iskušenje da se napadne SSSR s istoka bilo je ogromno. Vijesti s istočnog fronta bile su izvanredne. U 6 mjeseci, Wehrmacht je napredovao više od 1000 kilometara u unutrašnjost SSSR-a, uništio ili zarobio nekoliko milijuna sovjetskih vojnika, zauzeo Kijev, Minsk, Smolensk i prijetio Moskvi i Leningradu. Crvena armija činila se na rubu kolapsa. U Tokiju su zagovornici napada na sjever promatrali karte istočnog fronta s mješavinom euforije i hitnosti. Trenutak za napad bio je sada, prije nego što se SSSR oporavi ili prije nego što Njemačka pobjedi sama. Ako bi Japan čekao predugo, Sovjetski savez mogao bi biti poražen bez da Japan dobije ikakvu teritorijalnu korist. Još gore, ako bi Njemačka pobjedila u ratu bez japanske pomoći, ravnoteža moći na azijskom kontinentu bila bi potpuno redefinirana, a Japan bi se mogao naći u nepovoljnom položaju prema pobjedničkoj i ekspanzionističkoj Njemačkoj. Sovjetske obavještajne službe uspješno su infiltrirale neke diplomatske krugove u Tokiju. Njemački špijun Richard Sorge, koji je djelovao iz japanske prijestolnice s mrežom izvora koja je uključivala kontakte bliske vladi, izvijestio je Moskvu u listopadu 1941. da je Japan odlučio ne napasti SSSR te godine i da će krenuti prema jugu. Ta je informacija omogućila Staljinu da prebaci sibirske divizije na zapadni front, divizije koje su stigle na vrijeme da sudjeluju u prosinačkoj protuofenzivi kod Moskve. Da je Japan napao u trenutku kada su Nijemci prijetili sovjetskoj prijestolnici, ishod rata u Europi mogao je biti drukčiji. General Tomoyuki Yamashita, koji je putovao u Europu kako bi promatrao njemačke operacije, vratio se u Japan uvjeren da carska vojska treba radikalnu modernizaciju svoje doktrine i opreme prije nego što se može suprotstaviti Crvenoj armiji. Njegovi izvještaji bili su ignorirani ili umanjeni. Sjeverna frakcija nastavila je pritiskati za odluku o napadu. No ista informacija koja je na izgled podržavala napad, prividna sovjetska slabost pred njemačkim napredovanjem, mogla se tumačiti i obrnuto. Ako Crvena armija biva uništavana od strane Nijemaca, tada napad s istoka znači borbu protiv već poraženog neprijatelja, a teritorijalne koristi mogle bi se i onako ostvariti diplomatskim pritiskom nakon njemačke pobjede. Listopad 1941. donio je vijesti koje su promijenile računicu. Njemačko napredovanje zaustavilo se pred Moskvom. General Zima, koji je porazio Napoleona, počeo je ponovno djelovati. Snage Wehrmachta, dizajnirane za kampanju od nekoliko tjedana, nisu imale odgovarajuću opremu za borbu na temperaturama od 40 stupnjeva ispod nule, a u prosincu 1941. Crvena armija pokrenula je protuofenzivu koja je prvi put potisnula Nijemce unatrag. Uvjetni scenarij koji je opravdavao pripreme kvantumske armije u srpnju, brzi poraz SSSR-a od strane Njemačke, nije se ostvario. Uvjet za napad nije bio ispunjen. I dok se ta rasprava odugovlačila u Tokiju, druga je odluka zaokupila svu pažnju glavnog stožera i vlade. Napad na američku flotu u Pearl Harboru, planiran za prosinac 1941. Odluka je već bila donesena. Jug je pobjedio po inerciji. 7. prosinca 1941. prvi val zrakoplova japanske carske mornarice napao je američku pomorsku bazu Pearl Harbor na Havajima. Admiral Isoroku Yamamoto osmislio je napad s iznimnom preciznošću. 183 zrakoplova sa 6 nosača zrakoplova uništila su ili teško oštetila 8 bojnih brodova, potopila 2, uništila gotovo 200 zrakoplova i ubila više od 2400 američkih vojnika i civila. Bila je to blistava taktička pobjeda, no čak i prije nego što se dim razišao nad lukom, neki pronicljivi japanski promatrači shvatili su pogrešku. Bivši predsjednik carskog sveučilišta u Tokiju, Onozuka Kiheiji, promrmljao je kolegi u menzi institucije kada su stigle vijesti: to znači da i Japan tone. Nije to bila mistična slutnja,
nego trezvena analiza nekoga tko je poznavao industrijsku i demografsku moć Sjedinjenih Država. Godišnja proizvodnja čelika u SAD bila je više nego 10 puta veća od japanske. Kapacitet proizvodnje zrakoplova bio je još neujednačeniji. Yamamoto, koji je studirao na Harvardu i bio pomorski ataše u Washingtonu, bio je savršeno svjestan da napad na Pearl Harbor neće uništiti američku ratnu sposobnost, nego će je aktivirati. U više je navrata argumentirao protiv rata sa Sjedinjenim Državama. Kada je bio ignoriran i dobio zadatak da izvede napad, razradio je najbolji mogući plan unutar strategije koju je smatrao pogrešnom u samom temelju. Sam Yamamoto napisao je prije napada da može jamčiti uspjehe tijekom prvih 6 mjeseci, ali da nakon toga ne može jamčiti ništa. Čini se da nitko u glavnom stožeru nije ozbiljno razmotrio značenje tog upozorenja. Prvih 6 mjeseci rata na Pacifiku bili su niz japanskih pobjeda koje su nadmašile sva prethodna očekivanja, čak i ona samih planera. Hong Kong je pao 25. prosinca 1941. Manila 2. siječnja 1942. Singapur, neosvojiva tvrđava Britanskog carstva u Aziji, kapitulirao je 15. veljače s 85.000 vojnika koji su se predali znatno manjoj japanskoj sili. Rangun je pao 8. ožujka. Naftna polja u Palembangu na Sumatri zauzeli su japanski padobranci prije nego što su ih Nizozemci uspjeli uništiti. U 6 mjeseci Japan je izgradio obrambeni perimetar koji se protezao od Burme na zapadu do Gilbertovih otoka na istoku, te od Aleutskih otoka na sjeveru do australskih granica na jugu. Bio je to najveći imperij izgrađen u najkraćem vremenu u modernoj povijesti. Bio je također potpuno neobranjiv s dostupnim resursima. Bitka u Koraljnom moru u svibnju 1942. zaustavila je japansko napredovanje prema Port Moresbyu u Papui Novoj Gvineji i bila je prva pomorska bitka u povijesti u kojoj se površinski brodovi suprotstavljenih strana nikada nisu vidjeli. Nosači zrakoplova djelovali su na udaljenostima od 100 kilometara, a ukrcani zrakoplovi bili su odlučujuće oružje. Japan je izgubio laki nosač zrakoplova Shoho i pretrpio ozbiljna oštećenja na još 2 nosača, što je imalo izravne posljedice u sljedećoj bitci. Midway u lipnju 1942. bio je prekretnica. Admiral Yamamoto planirao je veliku operaciju kako bi privukao američku flotu u odlučujuću bitku u blizini atola Midway, uništio je i uspostavio trajnu japansku pomorsku nadmoć u središnjem Pacifiku. Američke obavještajne službe razbile su japanske pomorske kodove i znale su plan. U 4 dana borbi Japan je izgubio 4 napadna nosača zrakoplova, iste one koji su sudjelovali u napadu na Pearl Harbor, zajedno s njihovim najiskusnijim pilotima i mehaničarima. Carska mornarica nikada se nije oporavila od tog gubitka. Guadalcanal prvo povlačenje. Kada su u kolovozu 1942. američki marinci iskrcali na Guadalcanalu u otočju Salomona i zauzeli uzletište koje su Japanci gradili, Tokio je u početku protumačio operaciju kao manji napad koji će biti odbijen za nekoliko dana. Istina je bila da je Guadalcanal označio početak savezničke protuofenzive koja se neće zaustaviti sve do Tokija. Kampanja na Guadalcanalu trajala je 6 mjeseci i iscrpila japanske resurse koje carstvo nije moglo nadomjestiti. Problem nije bio samo taktički poraz. Bila je to priroda rata iscrpljivanja koji su Sjedinjene Države nametale. Svaki potopljeni brod, svaki oboreni avion, svaki poginuli pilot predstavljao je gubitak koji japanska industrija i vojne akademije nisu mogle nadoknaditi potrebnom brzinom. Sjedinjene Države, naprotiv, s gospodarstvom koje se pretvorilo u najveći industrijski ratni aparat u povijesti, mogle su nadoknaditi gotovo svaki gubitak. Noćne pomorske bitke oko otočja Salomona pokazale su da Japanci imaju taktičku nadmoć u noćnoj borbi, posebno zahvaljujući svojim torpedima dugog dometa tipa 93 na kisik, ali da ta taktička nadmoć nije mogla nadoknaditi rastuću stratešku inferiornost.
Japan je dobivao mnoge pojedinačne borbe, ali je gubio kampanju u cjelini. Tokijski ekspres, naziv kojim su američki marinci prozvali japanske razarače koji su noću prelazili tjesnac New Georgia kako bi opskrbili garnizon na Guadalcanalu, sam po sebi bio je priznanje krhkosti japanskog položaja. Održavanje trupa u borbi na otoku zahtijevalo je stalnu opskrbu. Svaki razarač korišten za prijevoz riže i streljiva bio je razarač koji se nije mogao koristiti u borbi. I svaka tona opskrbe riskirana u tim noćnim plovidbama bila je tona koju logistički sustav carstva nije imao u izobilju. Početkom 1943. Japan je tajno evakuirao Guadalcanal, operaciju izvedenu s velikom vještinom, ali koja nije mogla prikriti ono što je bila. Prvo, strateško povlačenje Japana u ratu. Obrambeni perimetar počeo se smanjivati. U međuvremenu, u Mandžuriji, kvantunška vojska nastavila je čekati zapovjed koja nikada neće stići. Gubitak Guadalcanala imao je i psihološke posljedice u vrhu zapovjedništva. Bio je to prvi trenutak kada su neki visoki japanski časnici počeli privatno razmatrati mogućnost da rat možda neće biti dobiven. Ta sumnja, međutim, nije dovela do promjene politike. Japanski sustav donošenja odluka nije imao mehanizme za obradu priznanja strateškog neuspjeha bez izazivanja institucionalne krize koju nitko nije bio spreman pokrenuti. Mehanizam je nastavio djelovati po inerciji, pretvarajući svaku novu katastrofu u argument za dublje angažiranje, a ne za povlačenje. Dok je rat na Pacifiku trošio nosače zrakoplova, avione i pilote neodrživom brzinom, kvantunška vojska ostajala je u Mandžuriji, formalno spremna za rat protiv SSSR-a, ali zapravo paralizirana čekanjem uvjeta koji nikada nisu nastupili. Bila je to najveća koncentracija kopnene sile carstva, 700.000 ljudi 1941. Brojka koja je na papiru djelovala impresivno. Međutim, stvarnost kvantunške vojske postupno se pogoršavala tijekom rata. Kako su potrebe na Pacifiku postajale hitnije, elitne jedinice prebacivane su na druga bojišta. Iskusni vojnici zamijenjeni su slabije obučenim novacima. Teško naoružanje je preraspodijeljeno. Do 1944. Kvantunška vojska bila je sjena onoga što je nekoć bila, još uvijek brojna na papiru, ali sa stvarnom borbenom sposobnošću znatno nižom od nominalne. Ta tiha degradacija imala je vlastitu logiku. Japan nikada ne bi mogao napasti SSSR ako ne bi imao inicijativu na Pacifiku. A kako bi povratio inicijativu na Pacifiku, trebale su mu trupe i oprema koje je držao u Mandžuriji. Bio je to kružni problem bez zadovoljavajućeg rješenja unutar dostupnih resursa. Paradoks kvantunške vojske bolje od bilo kojeg drugog čimbenika ilustrira prirodu strateškog ćorsokaka u koji je Japan upao. Bila je to vojska prevelika da bi se ignorirala, ali previše potrebna na drugim bojištima da bi se ojačala. Preskupa u smislu opskrbe i resursa da bi se održavala u punoj snazi, ali previše važna kao simbol sjeverne prijetnje da bi se vidljivo smanjila. Postupno je degradirala tiho, dio po dio, sve dok nije postala snaga koja se i dalje pojavljivala u organizacijskim shemama glavnog stožera s impresivnim brojkama, ali koja je u praksi bila lišena ofenzivne sposobnosti koju su te brojke sugerirale. U međuvremenu, Sovjetski savez, koji je formalno održavao pakt o neutralnosti s Japanom, promatrao je japanski slom na Pacifiku s rastućim interesom. Stalin nikada nije smatrao pakt trajnim. Bio je to taktički alat koji će izgubiti svoju korisnost onog trenutka kada japanski poraz postane gotova stvar. Na konferenciji u Jalti u veljači 1945. Stalin je obećao Rooseveltu da će SSSR ući u rat protiv Japana 90 dana nakon poraza Njemačke, u zamjenu za značajne teritorijalne ustupke na Dalekom istoku, sjevernu polovicu Sahalina, Kurilske otoke, lučka prava u Mandžuriji i priznanje sovjetskog utjecaja u vanjskoj Mongoliji. U suštini, bio je to povrat onoga što je Rusija izgubila 1905.
Postoji pitanje koje se provlači kroz cijelu ovu analizu i na koje je teže odgovoriti nego na pitanje vojne strategije. Zašto japanska država, koja je imala vojnu sposobnost i političku volju da napadne SSSR, nije bila u stanju donijeti tu odluku u trenutku kada bi bila najdjelotvornija, odnosno u ljeto ili jesen 1941. Odgovor leži u strukturi japanskog donošenja odluka, koja je bila duboko disfunkcionalna. Vojska i mornarica bile su odvojene institucije s različitim organizacijskim kulturama, divergentnim birokratskim interesima i komunikacijskim kanalima s civilnom vladom, koji su se često preklapali i međusobno blokirali. Vojska je željela napasti na sjeveru. Mornarica je željela napredovati prema jugu. Nijedna nije mogla nametnuti svoju viziju drugoj. Rezultat je bila kompromisna politika koja je pokušavala učiniti oboje istodobno i na kraju nije činila nijedno kako treba. Kultura japanske vojne časti, duboko prožeta tradicijom Bushidoa, pretvarala je povlačenje ili pregovore u nešto blisko političkom samoubojstvu. Priznati da je rat u Kini bio pogreška, zahtijevalo bi da odgovorni za taj rat javno priznaju neuspjeh, nešto što sustav vrijednosti carske vojske nije mogao prihvatiti. Rat u Kini stoga nije mogao završiti, mogao se samo eskalirati u nadi da će dovoljno proširenje sukoba konačno donijeti pobjedu. Japanski politički sustav kasne ere Meiji i ere Taisho stvorio je ustavne strukture koje su oružanim snagama davale ogromnu autonomiju u odnosu na civilnu vlast. Vojska i mornarica izravno su odgovarale karu, a ne civilnoj vladi. Ministar vojske morao je biti aktivni general, što je značilo da je vojska mogla srušiti bilo koju vladu jednostavno povlačenjem svog ministra bez imenovanja zamjene. Nijedna vlada nije mogla preživjeti bez vojne suradnje. Ta struktura činila je nemogućom svaku civilnu politiku koja bi bila u suprotnosti s temeljnim interesima vojske ili mornarice. Sustav donošenja odluka temeljen na konsenzusu, Ringisho, zahtijevao je da gotovo sve važne odluke prolaze kroz lanac odobravanja u kojem je svaka instanca mogla blokirati, ali nijedna nije mogla nametnuti odluku. Bio je to izvrstan mehanizam za birokratsku stabilnost u miru, ali razoran za stratešku agilnost u ratu. Kada su se okolnosti mijenjale brže nego što ih je sustav mogao obraditi, odluke su dolazile prekasno ili uopće nisu dolazile. Sam Yamamoto, svjestan strukturne slabosti japanskog položaja, razradio je napad na Pearl Harbor u nadi da će uništenje Pacifičke flote prisiliti Sjedinjene države na pregovore o miru, dok Japan još ima prednost. Bila je to ogromna oklada koja je ovisila o tome da će Amerikanci na katastrofu odgovoriti pragmatizmom, a ne odlučnošću. Oklada je od početka bila pogrešno procijenjena. Otoci pakla izračunato iscrpljivanje. Od 1943. nadalje, rat na Pacifiku poprimio je oblik koji japanski planeri iz 1941. nikada nisu predvidjeli. Beskonačan niz otočnih bitaka u kojima su japanske posade, zatvorene na koraljnim otočićima ili u džunglama, borile do posljednjeg čovjeka protiv američkih amfibijskih snaga s golemom materijalnom nadmoći. Tarawa u studenom 1943. bila je prva demonstracija razmjera problema. Atol koji je branilo 4700 japanskih marinaca s betonskim položajima i obalnim topništvom koštao je Sjedinjene države 1400 poginulih u 76 sati. No na kraju, od 4700 branitelja jedva je 17 preživjelo. Bio je to omjer gubitaka koji je bio katastrofalan za Japan. Amerikanci su nadoknađivali svoje gubitke, Japanci nisu mogli nadoknaditi svoje. Saipan u lipnju 1944. bio je još gori. Marijanski otoci nalazili su se unutar dosega novih bombardera B-29, a njihovo zauzimanje značilo je da je japanski matični teritorij izložen izravnim napadima. Premijer Tojo podnio je ostavku nakon pada Saipana, implicitno priznajući da je ratna strategija propala. Peleliju u rujnu 1944.
uveo je japansku taktičku inovaciju koja će učiniti sljedeće bitke još skupljima. Umjesto obrane plaža, japanske snage povlačile su se u sustave špilja i tunela u unutrašnjosti, pretvarajući svaki otok u labirint otpora koji je trebalo savladavati špilju po špilju. Bila je to taktika koja je maksimizirala gubitke napadača, ali koja, suočena s golemom materijalnom nadmoći Sjedinjenih Država, mogla je samo odgoditi ishod, ne ispriječiti ga. Zaljev Leyte u listopadu 1944. bio je japanski pokušaj da se zaustavi iskrcavanje na Filipinima koncentracijom gotovo cijele preostale površinske flote. Bila je to najveća pomorska bitka u povijesti prema angažiranoj tonaži i završila je potpunim japanskim porazom. Carska mornarica izgubila je 3 bojna broda, 4 nosača zrakoplova i 10 krstarica među ostalim brodovima. Nakon Leytea, Japan više nije imao pomorsku snagu sposobnu izazvati američku kontrolu nad Pacifikom. U ovoj fazi rata pojavila se i taktika koja s mračnom preciznošću sažima očaj tog trenutka – kamikaze. Samoubilački zrakoplovi, kojima su upravljali mladići spremni žrtvovati svoje živote, zabijajući se u američke brodove, bili su japanski odgovor na nemogućnost ravnopravnog natjecanja s mornaricom koja je mogla beskonačno nadoknađivati svoje gubitke. Bila je to taktika koja je nanosila stvarnu štetu, potopila ili oštetila desetke savezničkih brodova, ali koja je ujedno predstavljala prešutno priznanje da je Japan izgubio sposobnost boriti se pod jednakim uvjetima. Iwo Jima u veljači 1945. i Okinawa u travnju potvrdile su obrazac. Iwo Jima, vulkanski otok od jedva 21 kvadratnog kilometra, koštao je 6.800 poginulih marinaca i više od 20.000 ranjenih. Japanska posada od 21.000 ljudi bila je gotovo potpuno uništena. Okinawa, najveća bitka rata na Pacifiku, odnijela je 12.000 američkih života i 100.000 japanskih, među vojnicima i civilima, ne računajući masovna samoubojstva okinavskih civila koji su bili uvjereni da je predaja gora od smrti. Dok su se Iwo Jima i Okinawa pretvarale u klaonice, kvantunška vojska u Mandžuriji nastavila je svoju tihu degradaciju. Elitne jedinice bile su poslane na Pacifik. Zamjene su bili mladi vojnici bez borbenog iskustva. Teško naoružanje bilo je prebačeno na hitnija bojišta. Vojska koja je u srpnju 1941. mobilizirala 700.000 ljudi u pripremi za napad na SSSR bila je 1945. u smislu stvarne borbene sposobnosti tek djelić onoga što je nekoć bila. Ironija je bila gorka. Japan je tijekom cijelog rata u Mandžuriji održavao vojsku čiji se glavni razlog postojanja, obrana od SSSR-a, nikada nije ostvario jer Japanci nikada nisu napali. A kada se sovjetska prijetnja konačno materijalizirala, vojska više nije imala sposobnost da je zaustavi. Dana 8. kolovoza 1945. 2 dana nakon atomskog bombardiranja Hirošime i točno kada je isteklo 90 dana obećanih Rooseveltu u Jalti, Sovjetski savez objavio je rat Japanu. Sovjetska ofenziva u Mandžuriji bila je demonstracija onoga što je Crvena armija naučila u 4 godine rata protiv Njemačke, mehanizirani manevarski rat velikih razmjera. 1,5 milijuna sovjetskih vojnika napredovalo je u 3 različita smjera istodobno, opkoljavajući i uništavajući japanske položaje prije nego što su se mogli organizirati za otpor. U 8 dana kvantunška vojska se raspala. Bila je to osveta za Nomonhan, uvećana 10 puta. I došla je kasno, kada je rat već bio u suštini odlučen drugim sredstvima. Više od 500.000 japanskih vojnika koje su Sovjeti zarobili u Mandžuriji poslano je u radne logore u Sibiru, gdje će mnogi umrijeti u sljedećim godinama. Za one koji su preživjeli, sibirsko iskustvo, upravo scenarij koji je kvantunška vojska godinama namjeravala nametnuti SSSR-u, postalo je njihova konačna sudbina. Taj podatak ima posebnu elokventnost. Vojska koja je desetljeće planirala osvajanje Sibira,
Završila je s preživjelima koji su radili na istim sibirskim stepama kao ratni zarobljenici. Povijest nije uvijek tako doslovna u svojim ironijama, ali u ovom slučaju jest. Ljudski faktor i industrijski kolaps. Iza velikih strateških odluka uvijek stoje konkretni ljudi čije ambicije, strahovi i pogledi na svijet oblikuju smjer država. Pitanje hoće li Japan napasti SSSR nije bilo samo apstrakcija anonimnih planera. Imalo je prepoznatljive protagoniste čije putanje bacaju svjetlo na to zašto su se stvari odvile kako jesu. General Ishiwara Kanji, jedan od arhitekata incidenta u Mandžuriji 1931. razvio je teoriju konačnog rata između Japana i Sjedinjenih država koja će utjecati na čitavu generaciju planera. Za Ishiwaru, Mandžurija je bila industrijska baza iz koje će Japan akumulirati moć potrebnu za veliki završni sukob sa Zapadom. SSSR je, u njegovoj shemi, bio prepreka koju je trebalo neutralizirati prije tog konačnog suočenja, ali ne i glavni protivnik. Paradoksalno, upravo se Ishiwara najviše protivio eskalaciji rata u Kini nakon 1937. tvrdeći da kineska avantura troši resurse potrebne za dugoročni plan. Njegovi nadređeni su ga ignorirali. Smijenjen je i marginaliziran. General Tojo Hideki, koji će postati premijer u listopadu 1941. predstavljao je suprotan pol unutar vojske. Bio je metodičan vojni administrator i žestoko odan institucionalnom sustavu, ali ne i strateg s dugoročnom vizijom. Za Tojoa disciplina i odlučnost bile su vrhovne vrijednosti. Njegovi odgovori državnicima koji su izražavali sumnje u izvedivost rata uvijek su se svodili na istu formulu: vjerovati vladi. To nije bio strateški odgovor. Bila je to izbjegavajuća reakcija nekoga tko je zaključio da je rat neizbježan i da je svaka analiza koja dovodi u pitanje taj zaključak zapravo oblik izdaje. Špijun Richard Sorge zaslužuje posebno spominjanje zbog svog izravnog utjecaja na sovjetsku odluku da premjesti trupe iz Sibira na zapadni front. Sorge je bio njemački komunist koji je djelovao u Tokiju pod krinkom novinara Frankfurter Zeitunga i uspio se infiltrirati u najbliže krugove njemačkog veleposlanstva u Japanu. Njegov glavni izvor bio je Hotsumi Ozaki, japanski novinar s pristupom informacijama o vladinim raspravama. U listopadu 1941. Sorge je Moskvi prenio da Japan te godine neće napasti SSSR. Ta informacija bila je jedan od čimbenika koji su omogućili Staljinu da naredi premještanje 25 sibirskih divizija na zapadni front. Te divizije, opremljene zimskim uniformama i obučene za borbu u ekstremnoj hladnoći, bile su presudne u obrani Moskve. Sorge je istog mjeseca uhićen od strane japanske policije, suđen i pogubljen 1944. Tek desetljećima kasnije SSSR ga je priznao kao heroja. Admiral Yamamoto možda predstavlja najtragičniji slučaj ignorirane lucidnosti u cijelom ratu. Precizno je razumio što znači rat protiv Sjedinjenih država i znao je da ga Japan ne može dobiti. Osmislio je Pearl Harbor kao udar koji bi prisilio na pregovore, a ne kao prvi korak konačne pobjede. Poginuo je u travnju 1943. kada su njegov avion presreli američki lovci zahvaljujući obavještajnim podacima o njegovom itineraru, koristeći iste kodove koji su bili razbijeni prije Midwaya. Umro je znajući da se rat koji je pokušao izbjeći odvija točno onako kako je predvidio. Kako je rat odmicao, jaz između japanske i američke industrijske sposobnosti postajao je nepremostiv. Godine 1944. Sjedinjene države proizvele su gotovo 100.000 vojnih zrakoplova. Japan je proizveo manje od 30.000, a prosječna kvaliteta te proizvodnje bila je niža nego prethodne godine jer su nestašica materijala i gubitak kvalificiranih radnika degradirali proizvodnju. Nosače zrakoplova bilo je još teže nadomjestiti. Izgradnja jednog napadnog nosača zahtijevala je godine, velike količine materijala i specijalizirane tehničare koji se nisu mogli obučiti u nekoliko mjeseci.
Problem nafte, koji je bio okidač rata prema jugu, nije bio riješen ni nakon osvajanja nizozemskih istočnih Indija. Naftna polja bila su uglavnom zauzeta netaknuta zahvaljujući brzini japanskih napada. No, rafiniranje te nafte, njezin transport u Japan i distribucija borbenim jedinicama zahtijevali su sustav tenkera i pomorskih ruta, koje su američke podmornice sustavno uništavale tijekom 1943. i 1944. Podmornička služba američke mornarice, koja je na početku rata imala ozbiljnih problema s neispravnim torpedima i konzervativnim taktikama, postupno je poboljšana i do 1944. predstavljala je najveću prijetnju japanskoj pomorskoj trgovini. Podmornice su tijekom rata potopile više od 2/3 japanske trgovačke tonaže. Rafinerije u istočnim Indijama proizvodile su naftu, ali ta nafta nije stizala do zrakoplova ni ratnih brodova. Početkom 1945. mnoge japanske industrijske instalacije potpuno su iscrpile svoje zalihe goriva. Lanac materijalnog neuspjeha bio je kružan i samoojačavajući. Bez goriva zrakoplovi nisu mogli letjeti kako bi štitili konvoje. Bez zračne zaštite konvoji su bili potapani podmornicama. Bez konvoja nafta iz istočnih Indija nije stizala u Japan. Bez nafte u Japanu industrija se paralizirala, a zrakoplovi se nisu mogli proizvoditi niti koristiti. Carstvo je osvojilo naftu koja mu je bila potrebna, ali je nije moglo dopremiti tamo gdje je bila potrebna. Svakodnevni život u Japanu odražavao je taj kolaps s vjernošću koju nijedan ratni izvještaj nije mogao prikriti. Godine 1944. obrok riže po osobi pao je na razine koje su uzrokovale kroničnu pothranjenost u velikim dijelovima stanovništva. Zamjene za naftu za civilnu uporabu, uključujući ulje od bora, dobiveno iz korijenja ručnim radom, bile su toliko neučinkovite da nisu nadoknađivale ni djelić nedostatka. Vlakovi su kasnili zbog kumulativnih kašnjenja jer je ugljen bio oskudan. Tvornice koje su proizvodile oružje dobivale su električnu energiju samo u ograničenim vremenskim intervalima jer termoelektrane nisu imale dovoljno goriva. Gospodarstvo koje je 1941. bilo sposobno kontinuirano graditi nosače zrakoplova, 1944. je demontiralo brončana vrata hramova kako bi dobilo metal za izradu čahura za streljivo. Situacija kvantunške vojske u Mandžuriji na upečatljiv je način odražavala tu stvarnost. Tijekom 1944. zapovjednici su primali poruke iz Tokija koje su postupno smanjivale njihove dodjele goriva, streljiva i zamjenske opreme. Nije bila riječ o svjesnoj taktičkoj odluci, bio je to rezultat logističkog sustava koji se gušio sa svih strana. Vojska koja je trebala nadzirati granicu sa SSSR-om doslovno je ostajala bez potrebnih zaliha za borbu. Velika ironija jest da je Japan napao SSSR 1941. s tadašnjim resursima, izgledi za uspjeh bili mnogo veći nego u bilo kojem kasnijem trenutku. Prozor prilike i prozor sposobnosti nikada se nisu poklopili. Kampanje strateškog bombardiranja koje su B-29 započeli nad japanskim matičnim teritorijem od studenog 1944. dodale su novu dimenziju katastrofi. General Curtis LeMay u ožujku 1945. promijenio je taktiku s preciznog bombardiranja s velike visine na noćno zapaljivo bombardiranje s male visine protiv gradova. Japanski gradovi, izgrađeni pretežno od drva, gorjeli su kao tinder. U napadu 9. ožujka 1945. na Tokio 133 B-29 bacila su gotovo 2000 tona zapaljivih bombi i ubila između 80 i 100.000 civila u jednoj noći. Prije kraja rata više od 60 japanskih gradova bilo je djelomično ili potpuno uništeno zapaljivim napadima. Duga sjena odluka, poraz kod Nomonhana 1939. pokazao je da rat protiv SSSR-a
neće biti brza kampanja kakvu su zamišljali zagovornici sjeverne opcije. Sovjetska tehnologija i doktrina bile su superiorne u ključnim aspektima. Rat protiv SSSR-a zahtijevao je modernizaciju vojske koju su ratni proračuni u Kini činili nemogućom. Lekcija No Monhana bila je ispravno shvaćena u svojoj taktičkoj dimenziji. Japanska vojska u tom trenutku nije bila spremna za taj rat. No umjesto da dovede do reforme koja bi je osposobila za budućnost, poraz je jednostavno odgodio odluku bez promjene strukture problema. Kineska močvara bez prekida je apsorbirala ljudske i materijalne resurse koji bi bili potrebni za još jedan veliki rat na sjeveru. Nije bilo moguće voditi oba rata istodobno s dostupnim resursima. Kada se dilema postavila kao izbor, rat u Kini imao je institucionalnu i političku inerciju koju nijedna vlada nije mogla zaustaviti. Priznati da je rat u Kini neuspjeh značilo bi pozvati na odgovornost one koji su ga započeli i eskalirali, a to je bilo nešto što japanski sustav moći strukturno nije bio sposoban učiniti. Naftni embargo 1941. učinio je da jedina održiva strateška opcija za ekonomski opstanak carstva bude napredovanje prema jugu, gdje su se nalazila naftna polja Nizozemske istočne Indije. Sjever nije nudio naftu. Bez nafte, rat u Kini završio bi prije nego što bi rat na sjeveru uopće mogao započeti. Prilika iz 1941. kada se činilo da je Crvena armija na rubu kolapsa pod njemačkom ofenzivom, bila je stvarna, ali kratkotrajna. Kada je Japan naposljetku odlučio pričekati i vidjeti kako će se situacija razvijati prije nego što se obveže, prozor se zatvorio. Istočni front se stabilizirao, a mogućnost brze pobjede protiv dezorganiziranog SSSR-a nestala je zajedno s njom. Ne postoji način da se sa sigurnošću zna što bi se dogodilo da je Japan napao u kolovozu 1941. kada su Žukov i njegove dalekoistočne divizije još uvijek bile u Mandžuriji i nisu bile prebačene na zapadni front. To je jedan od najzanimljivijih kontrafaktualnih scenarija rata. Struktura japanskog donošenja odluka, fragmentirana između vojske koja je željela sjever, mornarice koja je željela jug, civilne vlade s ograničenim ovlastima i kulturnog sustava koji je kažnjavao priznavanje pogrešaka i promjenu smjera, učinila je nemogućom koordinaciju potrebnu za tako radikalnu stratešku odluku kao što je napuštanje postojećeg ratnog programa i pokretanje potpuno drugačijeg sukoba. Pakt o neutralnosti sa SSSR-om iz travnja 1941. bio je u tom kontekstu pragmatično rješenje za nerješiv problem. Japan nije mogao napasti sjever jer je bio angažiran na jugu, a nije se mogao u potpunosti posvetiti jugu, dok je sjever i dalje predstavljao potencijalnu prijetnju. Pakt nije riješio kontradikciju, privremeno ju je zamrznuo i to zamrzavanje postalo je trajno, jer se tijekom trajanja pakta Japan iscrpljivao u Pacifiku do točke u kojoj je ponovno otvaranje sjevernog fronta postalo materijalno nemoguće. Kada je zamrzavanje završilo u kolovozu 1945. nije Japan napao SSSR, nego je SSSR napao Japan. A vojska koja je 4 godine čekala u Mandžuriji, održavajući iluziju da će jednog dana stići zapovjed za napredovanje prema sjeveru, našla se bez sredstava da se odupre navali koja je dolazila sa zapada. Priča o tome zašto Japan nije napao SSSR u suštini je priča o carstvu, koje nikada nije bilo sposobno izabrati između svojih ambicija. Željelo je Kinu, željelo je Sibir i željelo je Pacifik. Stvarnost njegovih resursa nije mu dopuštala da trajno zadrži jedno od to troje. Logika te kontradikcije završila je u plamenu Hirošime i Nagasakija, te u 4 milijuna japanskih vojnika koji su se u kolovozu 1945. predali protivnicima koje su istodobno izazivali na previše frontova. Postoji i manje istražena dimenzija ove analize. Pitanje što bi se dogodilo da je Japan napao SSSR u ljeto 1941. umjesto da krene prema Pacifiku. To je spekulativni kontrafaktual, ali ne i trivialan.
U tom hipotetskom scenariju Japan bi koncentrirao svoje kopnene snage protiv SSSR-a, koji je već bio poluparaliziran njemačkom ofenzivom, napredovao bi prema Bajkalskom jezeru ili dalje, te bi izbjegao sukob sa Sjedinjenim državama godinama, možda čak i trajno. No, takav scenarij zahtijevao bi da carstvo odustane od naftnih polja jugoistočne Azije i prihvati postupno ekonomsko gušenje koje je donosio naftni embargo. Bez nafte za svoje brodove i zrakoplove, Japan ne bi mogao održati ni taj sjeverni rat dulje od nekoliko mjeseci. Gordijski čvor koji nitko u Tokiju nije mogao presjeći bio je, u konačnici, energetski. Rat protiv SSSR-a zahtijevao je ne napasti Sjedinjene države. Ne napasti Sjedinjene države značilo je prihvatiti naftni embargo. Prihvatiti naftni embargo značilo je ekonomsku i vojnu paralizu u razdoblju od 2 godine. Jedini izlaz iz embarga bio je osvajanje nafte jugoistočne Azije. Osvajanje jugoistočne Azije neizbježno je provociralo Sjedinjene države, a napad na Sjedinjene države činio je rat protiv SSSR-a nemogućim, jer dostupni resursi jednostavno nisu bili dovoljni za oba rata istodobno. SSSR je, u potpuno nenamjernom smislu, bio spašen naftom iz nizozemske istočne Indije. Da te rezerve nisu postojale ili da američki embargo nije prisilio Japan da krene po njih, unutarnja logika japanskog glavnog stožera mogla je naposljetku proizvesti odluku o napadu na sjever. Činjenica da Moskva nije pala pod kombiniranim pritiskom Wehrmachta sa zapada i carske vojske s istoka jedan je od povijesnih slučajeva koji su promijenili svijet, a taj slučaj ima svoje korijene, među ostalim u podzemlju Bornea i Sumatre. U konačnici, pitanje zašto Japan nikada nije napao SSSR nema jedan jedini odgovor, već konstelaciju odgovora koji se međusobno osvjetljavaju. Vojni poraz kod Nomonhana, kineska močvara bez izlaza, energetska zamka naftnog embarga, prilika Barbarosse koja se zatvorila prije nego što ju je Japan mogao iskoristiti, institucionalna disfunkcija države nesposobne da odluči između vlastitih ambicija, te konačno postupno iscrpljivanje u Pacifiku koje je kvantunšku armiju ostavilo kao počasnu stražu lišenu stvarnog sadržaja. Nijedan od tih uzroka sam po sebi ne objašnjava sve. Zajedno čine potpun odgovor na jedno od velikih pitanja Drugog svjetskog rata.